16.03 strijelac Marijan Giljan. Ljuti dolac Jare, 1-3 strijelac Slaven Vasi. Jare treći akumulirani prekršaj. Jare četvrti akumulirani prekršaj. Ljuti dolac Jare 2-3 strijelac Slaven Vasi. Jare peti akumulirani prekršaj. Ljuti dolac Jare 3-3 strijelac Slaven Vasi. Ljuti dolac Jare 3-4 strijelac Filip Primorac. Ljuti dolac Jare 4-4 strijelac Marko Tule.